Razumijem ovaj dio sa sistemnim povjerenstvom. Čije bi to bilo istražno povjerenstvo? Što bi radilo? Jel zastupnici podali potrebovirano? Jel cijene? Kako je to da? Kako se to zamislili? Hoće li to biti neko posebno tijelo? Hoćemo li to raditi u okviru već postojećeg radnog tijela? To je sad na nama da odlučimo. Ja bih svakako da to bude saborsko tijelo, jer to je onda tijelo koje obuhvaća i vladajuće i oporbu. Kao što smo recimo učincima za sankcije protiv Ruske federacije raspravljali na odboru za vanjske poslove, ne vidim zašto o ovakvim stvarima ne bi mogli raspravljati na odboru za gospodarstvo ili odboru za financije. Pa vladajući se neće pomaknuti sa mjesta ako ne stvorimo pritisak, javni pritisak, politički pritisak, jer očito je da je njima sve jedno, da su razmišljali o ovome dugoročno, odnosno da su planirali bolje, do ovoga ne bi ni došlo. Dakle, u 3 mjeseca, odnosno 6, uvesti euro je veliki zalogaj. Bio bi veliki zalogaj i bez rata u Ukrajini. Ovako, znači, ako pogledate primjer jedna Slovačka koja 2 godine uvodila euro, koja je imala kampanju koja je trajala 1,5 godinu, koja je svojim građanima dijelila setove od eura, kovanica, da se uče preračunavati, da prijavljuju one koji su cijene podigli itd. Gdje su dvojne cijene bile izražene više od 1 godinu. Naspram toga, ovo je jako neozbiljno. I zato imate ove kune, cijene 18,85, 11,31. Znači, to je namjerno poskupljenje da bi se zaokružio iznos u eurima. Ništa drugo. Nismo imali klub zastupnika, nego predsjedništvo stranke. Raspravljali smo o tome i donijeli smo određene odluke. Pa ne ovako, što se glasanja tiče, molim vas, prije svega, govorili smo i govorim i sada, meritum odluke nikad nije bio u pitanju. U pitanju su bila neka proceduralna pitanja i dvojbe oko istih. Ako nas je ovaj proces ičemu naučio, to je da moramo ozbiljno pristupiti ustavnim reformama i to u smislu da jasnije definiramo što znači sukreiranje vanjske politike, da jasnije definiramo nadležnosti i procedure, jer očito to trebamo napraviti, ali vas isto tako molim da od nas ne pravite navijače u Kataru, jer u to se ovo pretvara. Ko je za ove ili ko je protiv onih ili ko je čiji. Ovdje nema čijih, nema za i protiv i vidjet ćete kako ćemo glasati u petak. Možete li nam sad reći kako ćete glasati? Sad sam upravo rekao. A zašto imate problem reći kako ćete glasati? Upravo zato da se to ne pretvori u navijanje i prebrojavanje. Odbijate li reći kako ćete glasati zato što možda smatrate da nije oportuno javno reći u ovom trenutku, hoćete li se priključiti vladajućima? Ne. E vidite, priključiti vladajućima. Nije ovo stvar priključivanja vladajućima. Ovo je stvar glasanja za nešto u što vjerujete ili u što imate sumnje. Mislim da smo se mi jasno odredili da nema sumnje da pomoć Ukrajini treba, ali s druge strane, ovo je, Sabor je stavljen u jednu vrlo tešku poziciju, da mi moramo biti arbitri što je ustavno, što ne. Odgovornosti na predsjedniku vlade, odgovornosti na predsjedniku države. I mi, da smo u ozbiljnoj državi, predmet ovakve rasprave nikad ne bi bio u javnom eteru. Ta odluka kad bi došla pred Sabor, ona bi bila tehnička, bila bi podržana, vjerovatno jednoglasna, kraj priče. Ili ono za vas unutarnje političko pitanje i odmjeravanje snaga Hrvčaka i Baskih dvora, ili je to za vas pitanje pomoći Ukrajini? Na temelju čega odlučujete? Mm-hmm. Ovako. Sada tebi je ta dva konteksta? Pa tu i je dvojba, jer ako s jedne strane glasate za nešto što mislite da nije ustavno, što ste napravili, a s druge strane želite pomoći Ukrajini. Dakle, ovo je pretvoreno u pitanje koje je unutarnje političko. I nažalost, taj segment rasprave uopće o pomoći Ukrajini se potpuno izgubio. I mi sad tu provjeravamo tko ima veći utjecaj, tko je ovakav, tko je onakav. Ako glasate za, onda ste Plenkovićevi žetončići, ako glasate protiv, onda ste Putinovi korisne budale i ne znam, Milanovićevi ljudi. To je upravo ono u što se ova rasprava nije smjela pretvoriti i zato odgovor ne vidim tu preko trga i tamo malo dalje na Pantovčaku. Sve ste dobili odgovor, oprosti da vam reći, učin ste dobili odgovor predsjednika Ustavnog suda nakon kolegice vaše poslanice, kako ste vi iščitali taj odgovor? Je li to ustavna ili neustavna situacija?
Pa puno sam zadovoljniji odgovorom od onoga što je dobila kolegica Posavec-Krivec. Drago mi je da je konačno i predsjednik suda shvatio ozbiljnost situacije i osobno potpisao odgovor. Konkretnije nešto nego kolegici Posavec-Krivec. Možda ostavljam neke dvojbe, ali dajte mi tu još vremena i nama da se još iskonzultiramo do kraja i do petka, vidimo kako ćemo zauzeti stav. Jer ove dvije komponente koje ste rekli su zapravo ono između čega smo rastrgani. Želimo pomoći Ukrajini, a s druge strane dvojba ustavne proceduru postoje. I žao mi je reći Hrvatska, moram opet ponoviti, Hrvatska nije presedansko pravo, a ako se do sad nešto radilo na neustavan način, znači li to da trebamo to raditi ad nauseum? Ja mislim da konačno, kad mijenjamo Ustav, da ne treba, iako i to bitno, naravno, ako ćemo govoriti o pobačaju i slično, ali je itekako bitno da neke stvari očito definiramo do kraja. Ako se ne možemo dogovoriti, onda barem da, znači ako ne postoje neke nepisana pravila, ako se ona ne poštuju, onda da budu pisana i da se moraju poštovati. Kako doživljavate da je Šeparović napomenuo pismo imao potrebu odgovoriti, ali i dalje kritično, nakon što je prije toga Branko Bačić tumačio ono što je po njemu Ustavni sud htio reći, je li to možda doista i zbog potrebe vladajućih da vam olakšaju odluku? Pa ja možda ne bih rekao tako, ja bih rekao da se stvorio određeni pritisak na Ustavni sud. Ali žalosno je da morate stvarati pritisak na instituciju da vam odgovori da radi svoj posao. Je, odgovor je kriptičan, ali su se pozvali na neki konkretni članak Ustavnog zakona u Ustavnom sudu. I puno je dorečeni i u ostalom iza njega stoji predsjednik Ustavnog suda, a ne predstavnica ureda ili netko treći. Ja ne bih možda nužno dovodio to u korelaciju. Kolega Bačić, nisam, gostujući kod vas na televiziji, nisam se baš do kraja složio sa njegovim tumačenjem one vrlo šture rečenice. A ovo je, kažem, puno konkretnije, iako je kriptično, ali kako kažu dva pravnika, tri mišljenja. I zato nam možda treba ustavna procedura koja jasno propisuje neke stvari. Jeste li složni na jučerašnje sjednice u klubu i u stranci oko toga kako glasati? Pa, znači, neki naši, prvo morate razumjeti, mi smo klub i stranački i nezavisnih zastupnika. Neki naši zastupnici su se već jasno odredili kako će glasati i to je njihovo pravo. Dakle, nikog mi niti želimo, niti možemo prisiliti, pogotovo u ovakvoj situaciji. Ovo više nije stvar samo političke odluke, ovo je stvar i savjesti svakoga od nas, i morala, i svega ostalog. I ono što duboko osjećate, želite li pomoći, ali nažalost dovedeni smo sad u situaciju da svako glasanje, bilo na protiv, bilo za, bilo ne glasanje, ima određene političke reperkusije u Hrvatskoj, a to je ono što smo trebali izbjeći. Još nisam, dajte mi vremena. Zašto vam je eventualno neprihvatljiv prijedlog SDP-a i zeleno-lijevog bloka da Hrvatska sudjeluje samo u civilnoj komponenti i da na neki način time se pridružiti stavu Slovenije? Pa nismo rekli da nam je to neprihvatljiva odluka, samo što vladajući su stavili jednu stvar pred nas, oni to forsiraju, stvorio se i javni pritisak. Mi želimo pomoći Ukrajini, želimo pomoći u civilnoj komponenti gdje možemo, želimo pomoći i vojno. Ali kažem, nije nam tu ništa sporno, dapače. Ako će i taj zaključak biti na glasanju, ja ne vidim zašto ga ne bih podržao, dapače. A zašto to tako govori? A gledajte, i ruke SDP-a, i ruke Možemo, i ruke Glasa, i ruke Centra, sve su to prelomne ruke. Ali oni su se izjasnili kako će glasati. Vi okay. Cijelo vrijeme odrežite. Ovako. Ne bih rekao da postoji pritisak, nisam mislio to u tom smislu, nego pritisci postoje zbog javnog interesa i zbog činjenice da je ova odluka uopće u javnom fokusu. Dakle, da smo ozbiljna država, o ovome ne bi raspravljali javno. To bi bila tema za Vijeće za obranu ili Vijeće za nacionalnu sigurnost. Tamo bi se riješile eventualne dvojbe i u Sabor bi došla odluka koja bi bila samo tehnička. Ili bi znali na čemu smo. Ovako smo u zrakopraznom prostoru i nas 151 ovdje nismo ustavni suci, niti smo ustavni stručnjaci da mi sad možemo tumačiti ili da mi razmatramo što je procedura, gdje je pogrešeno ili je ili nije. Ja mislim da nakon ovoga ozbiljno trebamo razmisliti o izmjenama i Ustavnog zakona, pa i Ustava ako treba,
i definirati što to znači točno sukreator vanjske politike, što to znači točno da prethodnu suglasnost daje predsjednik, da propišemo proceduru ako se ne možemo držati neke nepisane. A očito ne možemo. Dobro, to su nekakve ustavne promjene pro future koje bi se mogle dogoditi, ali u ovom trenutku što je vama prioritet? Pomoći zemlji koja trpi agresiju ili unutarnje politička trvenja? Na temelj čega od ta dva prioritet na. A vidite ovu zastavu koju nosim. Ja sam nositelj ukrajinskog odlikovanja. Meni je prioritet tu vrlo jasan. Ali s jedne strane isto tako ne želim stvoriti Vučića tu preko puta na Markovom trgu. Ne želim ni stvoriti nekog ko će moći silovati ustavnu proceduru kad mu se prohtije. Dakle, shvatite da je teško donijeti odluku, jer ja mislim, što se mene tiče pomoći Ukrajini, ja bih za to dvije ruke digao. Ja bih volio da nismo dovedeni u ovu poziciju, da moramo vagati. Donijet ćemo tešku odluku, nije to sporno, samo vam kažem. Volio bih da nismo u ovakvoj situaciji, ali ovo je potpuno nepotrebno. Što se javno tiče deklariranih zastupnika koji će podržati vladajuću većinu, nedostaje točno 18. Postoji li pritisak unutar kluba, onih članova vašeg kluba koji će glasati za ovu odluku vlade, na one u klubu koji s tome nisu skloni? Ne.